Zahvaljujem. Kolega Čurić, ste digli ruku za pojedinačnu raspravu. Ja sam svakako namjeravao se javiti u pojedinačnoj, ali sam imao jednu repliku, ako mogu, kolegi i ne mogu. Gotovo je replika, samo izlažite. Okay. Imate tu dnevni red je coworking, ako imate što za reći pojedinačno. A mislim, ponovio bi, imam dvije stvari, ponovio bi kolegi Gordiću samo činjenicu da stvarno Arheološki muzej Istre trenutno je najveća investicija Ministarstva kulture Republike Hrvatske. Tako da, ako sam se ja nasmijao sam se jer ne mogu gledati turobne face ovih ljudi ovdje. Sasvim iskreno. Ja mislim da mi moramo govoriti iz srca, iskreno, i da, zašto se ne bi nasmijali oko dobrih stvari, a ovo je, ponavljam vam, treći put danas ovdje, kolega Gordić, Arheološki muzej Istre, dakle, najveća investicija Ministarstva... Coworking, malo, Arheološki muzej, što se tiče toga. A što se tiče coworkinga, kao u pojedinačnoj raspravi se javljam i kažem da se navodi 30 do 40 poduzetnika i slobodnih profesionalaca se planira zapravo smjestiti u taj prostor od 429 metara kvadratnih, pa bih zamolio na neki način i apelirao kod vlasti koja je najmoćnija, nek to ne budu podobni, nek to bude otvoreno svima koji žele biti kreativni, nek to bude i ljudima koji glasuju za IDS i za Živi zid, ako još postoji ta stranka, ili HDZ ili bilo kome drugom. Uglavnom, dajte pokušajte makar u poduzetništvu i gospodarstvu ne biti podobni. 30 do 40 poduzetnika i slobodnih profesionalaca nije ogroman broj. Znači, to će možda čak trebati nekakav i natječaj raditi, tako dalje, pa ajmo pokušati biti u tom smislu, povesti se sa nekakvim rješenjima koje na kraju krajeva i predsjednik HDZ-a i Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković je unio u politički život ove zemlje. A to je kompromis i pokušati naprosto raditi dobro, kao za Hrvatsku, tako i ovdje za naš grad, u kojem HDZ, kao što vidite, itekako brine, bez obzira što je to grad kojeg vodi IDS.